U kolovozu i rujnu 1992. godine 18 hrvatskih branitelja Bjelovarske 105. brigade dalo je život za samostalnu Hrvatsku, dok je njih 67 bilo ranjeno. Povodom 32. obljetnice pogibije položeni su vijenci i zapaljene svijeće, te im tako odana počast. Zaslužuju time više jer su u tim teškim ratnim vremenima iskazali iznimnu hrabrost i odlučnost kako bi obranili svoj narod na prostoru Bosanske Posavine, odnosno izvan granica Republike Hrvatske, i da za ostvarenje tog plemenitog cilja podare ono najdragocijenije, a to je svoj život. Vijence su došli položiti i suborci poginulih, kao i drugi hrvatski branitelji. Kao što možete vidjeti, ta jedna mlađa generacija koja je bila 90-ih, danas su to stvarno sjedi čelavi ljudi, ali ljudi koji ne zaboravljaju, koji danas osjećaju svoj ponos, osjećaju svoju tugu. Danas su došli se pokloniti, ili došli smo se svi pokloniti onima koji su dali najviše, dali su svoje živote. Ono što bi ja htio poručiti svim građanima naše domovine, domovina je na krvlju stvorena. Tu smo morali odraditi svoj posao koji jesmo, obranu, gurnut neprijatelja, što dalje da ne tuku Slavenski Brod, obzirom da su oni gotovo svakodnevno stotinama granata, ako ne tisućama, tukli Slavonski Brod. Zato imate ovdje spomenik za poginulu i ranjenu djecu Slavonskog Broda. Ne mogu reći da su svi baš bili oduševljeni odlaskom preko Save tamo, ali kad smo čuli u vijestima pogibije, ranjavanja te nedužne djece, nije bilo osobe koja nije htjela preći. Ovakve obljetnice posebno su emotivne za članove obitelji poginulih branitelja, posebice za njihove roditelje. Ta bol i tuga i nakon 32 godine još uvijek se iznimno osjeća, i taj snažan osjećaj žaljenja, taj duboki ožiljak boli na našem srcu, taj sveukupni veliki osjećaj boli za izgubljenim životima, nama milim i dragim osobama, uvjeren sam, ostaće još dugo u svima nama. Došli smo ovdje odat počas našima, našoj djeci i našima, i nas roditelja je jako malo ostalo živih, i mi dok god možemo po cijeloj Hrvatskoj mi odajemo počast i klanjamo se našoj djeci. Počast pripadnicima Bjelovarske brigade odali su i predstavnici grada Slavonskog Broda, kao i grada Bjelovara, te dviju županija. Hvala vam svima, hrvatski branitelji, hvala vam hrvatske majke na žrtvama koje ste podnijeli, i nek nam živi jedina i vječna Hrvatska. Ponosni smo što ovi hrvatski branitelji, ova 18-orica hrvatskih vitezova, nije stala kad je obranila svoj zavičaj, nego je prišla u pomoć i evo Hrvatskoj Posavini i ovdje obraniti hrvatsku slobodu, jer to je evo naše bogatstvo što smo jedni drugima dali podršku u tim najtežim trenucima. Oni su dali za ovu Republiku Hrvatsku, za našu suverenost, našu slobodu, ono najvrijednije što su imali, to su njihovi životi. I najmanje od nas što možemo učiniti danas je pokloniti se i zahvaliti im na tome. A posebno je važno, istaknuli su prisutni, istinu prenijeti i na mlađe generacije. Volio bih stvarno na ovakvim mjestima u budućnosti vidjeti puno više mladih, jer branitelji na dnevnoj bazi umiru u desetinama. Nas vrlo brzo više neće biti. Nekad sam zabrinuti šta će biti s ovim spomenicima za nekakvih 20 godina. Da li će neko doći zapaliti svijeću? Ja sam danas sa svojim sinom ovdje i nadam se, ne samo mi branitelji, svoje djeci, nego svi mladi, da barem onu osnovnu nekakvu, nekakav osnovni pijetet da osjete, da prenese, da se, jednostavno da se ovo nikad ne zaboravi. Jer ne želim nikada ni jednoj generaciji više da mora uzeti pušku u ruke. Pokušavamo djeci približiti mlađu hrvatsku povijest, osobito povijest Domovinskog rata. Zato je važno da i djecu uključujemo kroz programe izvannastavnih aktivnosti, kroz izborne predmete, ali i u suradnji s udrugama da obilaze ovakva mjesta, Vukovar, ali evo i Slavonski Brod, svako svoj možda zavičaj, kako bi evo znali što se dogodilo, kako bi evo bili znali cijeniti kako je hrvatska sloboda teško stečena. Sve napominje da se ne zaboravi. Neka vam je vječna slava i hvala, počivali u miru Božjem.